Ovo je politička odluka, ponavljam, ne znam što nama časnik NATO-a može, može reći. Nama su stvari jasne, donijeli smo političku odluku. Koliko sam vidio, osim vladajuće većine, dakle, a tu ubrajam HDZ, Domovinski pokret, Domino, koji je također rekao da će glasati za, za ovu odluku, dakle, dva zastupnika, manjinaca, kolega iz kluba nezavisnih, dakle Marija Selak Raspudić koja je najavila da će njen cijeli klub glasati za ovu odluku, ja ne vidim ko bi tu, ko bi tu mijenjao stav. Moguće, mi ga sigurno mijenjati nećemo. Evo, hvala.